Primarius dr. Gordana Štajminger, saborska liječnica, dugo godina, puno iskustva u intervencijama, evo to sam ja. Što se evo dogodilo, vi ste prvi pritekli od liječnika pomoć, kako je sve to skupa izgledalo? Pa danas ujutro dobili smo hitno poziv iz ureda premijera da na trgu, Markovom trgu se čovjek spolio benzinom i da gori. Isti čas sam poslala ekipu, liječnicu mlađu i sestru na intervenciju. Pronašli smo čovjeka koji je upravo zagašena vatra koju su vatrogasci zagasili, koji je bio u izrazito teškom stanju. Na sebi je imao naočale koje su totalno se rastopile i masku koja se totalno rastopila. Bio je u kontaktu. Pružena mu je hitna medicinska pomoć prema pravilima struke, dati su mu opijati muskularno da se zaustave jaki nesnosni bolovi jer je cijelo tijelo u teškim opeklinama. Nakon toga smo mu dali 25 litara kisika, pozvana je hitna pomoć i s kolima hitne pomoći je prebačen na daljnje liječenje u odjel za opekline traumatološke bolnice u Zagrebu. Vi ste bili na toj intervenciji? Bila je kolegica mlađa je bila na intervenciji. Što kaže ona? Pa čujte, šok je, nije ugodno. To takav je šok bio da smo nakon toga još imali 2-3 intervencije sa novinarima kojima je pozdilo gledajući tu scenu. To vam je recimo po prilici scena isto onakva kako se dešavalo i na kornatima kad su ljudi gorili. To je situacija s kojom se definitivno ne susrećete svakodnevno? Ne, nije svakodnevno i nama nije ugodno, razumijete ovoga, ugodno to, ali to je poziv naš i mi smo na to naučeni. Čuli smo da je riječ o opeklinama četvrtog stupnja. Možete li nam objasniti, dakle, u takvom stanju koliko je ono ozbiljno za život? Stanje je vrlo ozbiljno, pacijent je životno i vitalno ugrožen, on se nalazi na intenzivnom liječenju, ekipa u bolnici će ga pratiti i vidjeti dalje kako je stanje. Je li vam rekla što kolegica koja je bila intervencija lišta rekao? Vikao, govorio je vrećica, to je samo govorio i bio je u kontaktu. Prema tome tako da ovoga disao je, prema tome imao je tlak, puls, ali su vitalni parametri prema tome oksigenacije to pokazivali da je, koji smo napravili testove, pokazivali da je životno ugrožen i da treba hitno bolničko liječenje. Neka vrećica je bila sa strane? Bila je vrećica sa strane, jedna bijela, pa smo se bojali da nije unutra neki eksploziv, međutim našli su policajci, nije ništa. Jesu li detektirali što je? Ništa, nekakve stvari su bile unutra. Evo. Jesu vam javili njegov identitet, znate li možda o kome se da, radi se o čovjeku koji je kockar, koji je propao u kocki, koga je žena prošle godine isto tako prijavila, znači psihički vidno rastrojen, eto, u takvom stanju što je uobičajno za takve ljude da radi takve. Znači, mislite da je to bila zapravo privatna tragedija? Jasno, neka je. Ne. Mislim da nema političku pozadinu, ali nikad se ne zna. Ne, policija će ispitati i vidjeti stanje. Premijer je odmah izašao, premijer je koordinirao cijelu akciju, nazvao je ministra, prema tome tako da je sve iskoordinirano kako treba, na vrijeme i brzo.